Posetu direktora američke tajne službe Bosni i Hercegovini, koji se juče sastao i sa članovima predsjedništva BiH u Sarajevu, danas je komentarisao potpredsjednik PDP-a Igor Crnadak, navodeći da je dan prošao, a od srpskog člana predsjedništva BiH Željke Cvijanović nismo čuli ni reč o ovom sastanku. Na slici je Željka Cvijanović sa direktorom CIA Williamom Burnsom i mrskim američkim ambasadorom u BiH Michaelom Murphyjem prilikom njihove jučerašnje posjete predsjedništvu BiH. Čitav dan je prošao, a od gospođe Cvijanović nismo čuli ni riječi o ovom sastanku. O tome šta je ona kao predstavnik Republike Srpske rekla šefu CIA, naveo je Crnadak. Navodi da je zanimljivo i da ovu fotografiju nisu, kako kaže, objavile SNSD televizije, RTS i ATV. Da li je Željka informisala šefa CIA da je vlada Republike Srpske formirala komisiju za razdruživanje od Federacije BiH? Da li će sljedeći izbori u Srpskoj biti održani po novom izbornom zakonu Republike Srpske? Da li je prenijela stavove šefa da je Murphy budala i da dobija keš od muslimanske strane? Hajde, gospođo Cvijanović, dajte javnosti neku informaciju. Objavite dio stenograma gdje se vidi šta ste govorili, kao što je Dodik nekada radio kada je bio u predsjedništvu BiH, ili ipak nešto krijete, naveo je Crnadak. Iako se Cvijanovićeva nalazi na američkoj crnoj listi, bila je na sastanku sa američkim diplomatama, među kojima je i ambasador u Bosni i Hercegovini Michael Murphy. O ovom sastanku nije se još javno oglašavala.